Popravo vas pozdravljam i želim da bismo ovu emisiju dobro iskoristili, da bismo u njoj prepoznali ono jedino u životu važno, srce svega što postoji, to je Isus Krist. I ako se sjetimo da je srce mjesto u koje dolazi svako zlo, dakle srce u nama je mjesto, prostor, pumpa, da tako kažem, gdje dolaze iz vena sva otrovna krv, svi otrovi i bolesti. A onda se kroz jetru i druge čiste i prelaze u čisto krv i onda kroz arterije ulaze u sve dijelove našeg bića. Isus Krist je, poštovani slušatelji, upravo to srce svemira, srce čitavog stvorenja i svijeta. Do njega dopiru sve grijesi, sve zlo, svi otrovi, sve naše psovke i sve bune protiv njega. Sve ono što je odvratno, prljavo i nehumano ide sve k njemu. Ali onda u njemu se čisti i vraća se nama zdravo, spašeno, vječno, humano i dobro. I zato kad jednog dana upoznamo dobro samo Isusa iz Nazareta, sve će nam drugo ići dobro. Jer nema drugog mjesta, poštovani slušatelji, nema drugog studija, nema druge škole, nema drugog susreta nego jedino s njime. Po njemu je sve stvoreno, u njemu sve stoji. On je gospodar neba i zemlje. On je se otkupio, sve je spasio, on ljubi čovjeka. On je samo onaj koji je poslan da po njemu živimo. I niko nas nikad ni tako volio kao on. Došao je da nam daruje svoje božanstvo, a na nas uzme naše nemoćno i krhko, humano, jadno čovještvo. Isusa upoznati, to je upravo ovo vrijeme prije Božića. Jer vrijeme Adventa i nije ništa drugo nego očekivanje da tebi Isus dođe. To nije očekivanje slavljenja blagdana Božića. Ne, to je baš očekivanje Isusa. Jesi se ikad susreo s Isusom? Da li se ti Isus poznajete? Jesi li se ikad vidjeli, čuli? Jesi li ikad doživio njegovu riječ? Jesi ikad doživio kad si sam očajan išao i tražio rješenje? U trenutku ti se pokazalo rješenje, njegova riječ, njegovo nadahnuće i novi život. Ako nisi još susreo Isusa iz Nazareta, onda si zaista jadan čovjek. Onda priznajem da si dostojan stotine karitasa i stotine ljudi koji će te tješiti, ali te nijedan ne može utješiti ni osposobiti. Jer čista krv u tebe i tvoju dušu može ići samo onda ako Isus Krist uđe u tebe. Pokušat ćemo se sjetiti što je to zapravo profesor Ivančić kroz ove sve godine činio i što je u 2013. godini nama govorio. A onda ćemo se sjetiti da smo zapravo kroz sve te godine pokušali otkriti srce čovjeka, središte čovjeka u hagioterapiji i središte Boga u evangelizaciji. Zapravo su ta dva srca bila koja smo trebali neprestano spojiti i čovjeku pokazati da je njegova egzistencija samo u tome da je ukorijenjen u Bogu, u njegovu srcu i da je samo čovjekovo srce zdravo da bi mogao onda i druge ukorjenjivati i da bismo postali zreli, dobri, čestiti ljudi. Hagioterapija, sjetimo se, otkrila je da je čovjek prvenstveno duhovna duša, da je čovjek osoba, da čovjek ima psihu i da psihoterapija i psihijatrija liječe ono što čovjek ima, ali ne ono što čovjek jest. Da i medicina liječi ono što čovjek ima, to je njegovo tijelo, ali ne ono što čovjek jest. Čovjek jest osoba, čovjek jest svoje jastvo. Kad kažem to sam ja, onda to nije moje tijelo, onda to nije moja psiha, to je nešto drugo. Jastvo, dakle, to je nešto duhovno, to je zapravo dar samoga Boga. To je ono što ti je Bog u trenutku začeća ulio u tebe. Učinio te originalnom osobom među svim milijardama i bilijunima ljudi koji su živjeli i žive. Ti si jedinstven, jedini, original, samo ti. I među svim ljudima i čovječanstvom i anđelima, svega što je Bog stvorio,
Bog je trenutku toga začeća mislio samo na tebe. Samo se u tebe zagledao i zadivio se i obradovao što ćeš se ti roditi. I nije gledao ćeš biti pametan ili ne, hoćeš li imati visoke studije i škole i diplome ili ćeš biti običan čovjek možda bez osnovne škole i bez ičega. Da li ćeš biti hendikepiran, bolestan, da li ćeš kratko živjeti ili dugo? Ne! Njemu je važno da ti postojiš. Jer čim si bio začet, ti si vječan. I uopće nije važno koliko ćeš dugo na zemlji biti, niti kako ćeš izgledati na zemlji. Jer ti si zauvijek. Zauvijek u srcu Božjem i zauvijek ćeš živjeti u njemu. I to je ono dakle što nam neprestano nova evangelizacija želi jasno reći. Prijatelji, čuvajte se ateizma, jer ateizam je neznanstven, ateizam je propast čovjeka, ateizam je gubitak nade, ateizam je upropaštavanje i svijeta, i domovine, i ljudi. Ateizam nema budućnosti, nema sebe, ne za odakle ni kamo ide. Ateizam ne zna za najljepše srce svemira i svijeta, za Isusa Krista, za Boga, za onoga koji te ljubi. Ateizam, braćo moja, nije samo onda kad ti intelektualno tvrdiš Boga nema, jer to ne možeš nikad znati da Boga nema. Zar si prošao cijeli svemir? Zar si prošao cijelo nebo i vidio da ga nema? Smiješno govori da Boga nema. Ti možeš samo reći da ti vjeruješ da njega vjerojatno nema. Zašto? Jer ga nisi doživio. Jer ga možda nisi iskusio. Odnosno, jer još nisi aktivirao svoj duh, svoj intelekt, svoju osobnost, svoju savjest. To ono što je u tebi vječno i što je u tebi iznad čovjeka, što nadilazi neizmjerno tebe samoga. Što je veliko i silno, što je veće od svega u tebi. Ali ateizam pravi, poštovani slušatelji, to je onda kad počneš griješiti, mrziti, ogovarati, klevetati. Ateizam je onda kad vjeruješ da možeš zlim postići neko dobro. Kad misliš da možeš mržnjom i ubijanjem ljudi postići slobodu domovine, slobodu svoje obitelji, sreću svoje djece. Ateizam je onda kad si zao, onda kad si negativan, onda kad si mračan, onda kad ne vjeruješ da je svjetlo jače od mraka, da je dobro jače od zla. I zato čuvajmo se toga ateizma. Božić upravo dolazi da nas očisti od takvih ateizama, da nas očisti od negativnih misli, riječi i djela i da nas učini sposobnima da vjerujemo u dobro. Jer Isus iz Nazareta je samo dobar. Evo, poštovani slušatelji, dakle, to je ono što smo pokušavali do sada raditi i učiti. Mi smo pokušali spojiti srce čovjeka sa srcem Božim. I gdje smo otkrili da je čovjek zapravo čudesno biće, da on u sebi sadržava najprije nešto što je prolazno. Tamo se čovjek se tako strahovito mijenja. Od rođenja pa odrasteš, pa si mladić, pa si djevojka, pa si onda odrastao čovjek, pa si onda starac, pa si onda prestar. Ali uvijek si čovjek isti. Zamislite, kad medicina kaže svake 7 godine se mijenja svaka stanica našega tijela, a zamislite, ti uvijek ostaješ isti čovjek. Strašno, nevjerojatno. Što je to u tebi što je stalno isto kroz sve promjene? A što je to što se mijenja? Ono što je stalno u tebi, to je ono što je vječno. I to čuvaj. I kad to sačuvaš, to je tvoja osobnost, to je tvoja savjest, to je tvoj intelekt. To je tvoj vječni život. To je tvoja vjera u dobro. To je tvoj karakter. To je tvoja sloboda, svijest, transcendencija, kreativnost. To je ono sve što je veličanstveno u čovjeku, po čemu čovjek neizmjerno nadilazi samoga sebe. Neizmjerno čovjek nadilazi samoga sebe. Jer ovo što je zapravo naše ljudsko, ovo što je, imamo zajedno sa životinjama, to je psiha i tijelo, to je ono što prolazi, što se mijenja. I što je konačno u trenutku smrti, ostaje u grobu. A čovjek odlazi dalje. I zamislite dakle, mi ulazimo u ovaj život sa začećem, dobivamo tijelo.
Jer bez tijela ti ne možeš u ovom svijetu komunicirati, ne možeš razgovarati s ljudima, ne možeš istraživati, ići u školu. Bez tijela ti ne možeš živjeti na zemlji. Na zemlji se može živjeti samo ako imaš tijelo. I zato Isus iz Nazareta uzeo tijelo. I zato svi mi uzimamo tijelo. I često puta se ljudi pitaju, a gdje sam bio prije nego sam uzeo tijelo, nego sam došao na zemlju, nego sam ušao u utrobu majke? U srcu Božjem. U Božjom, Božjem pamćenju i Božjoj viziji i Božjem planu si bio. Pa onda zamislite, rasteš u tom tijelu da možeš biti na zemlji. I onda kad odlaziš s ove zemlje, šta će ti tijelo? Jer na drugom svijetu u koji odlaziš, u nebo, tamo ne trebaš tijelo, tamo trebaš duh. Jer tamo je duhovni svijet. A to je onaj svijet u kojem ti osjećaš radost i sreću, to je duh. To je svijet u kojem kažeš, joj, neizmjerno sam sretan, kako je dobro biti čovjek. I onda kada osjetiš šta je to visoka misao, dobro djelo, humana neka gesta, topla riječ kojom si nekom pomogao, to je dakle ona duhovna stvarnost. I s ovog svijeta dakle ozimo tamo i ostavljamo ovdje. Dakle, drugim riječima, da bi mogao živjeti u ovom svijetu, ti uzimaš sebi nešto što ti treba da bi bio sa ljudima i komunicirao s njima, da to uzimaš tijelo. A onda ga odlažeš. Ostavljaš dakle kao nekakvu okrhotinu, kao nekakvu dakle, koru koja bira na tebi i koja te više ne treba. A dađeš slobodan. Kad čitate knjige od Moodya ili slične, Život poslije života, pa onda vidite tu slobodu ljudi kojom su ušli u taj drugi svijet. Sreća. I svi kažu smrt ne boli. Voljelo ih jedino to kad su se morali vratiti, dakle klinički su bili mrtvi, ali nekom reanimacijom su se uspjeli reanimirati i vratiti u ovaj svijet. I kažu, to boli. Ovdje na zemlji boli. Kad ulaziš u tijelo, tijelo boli. Ali kad skidaš tijelo, onda je lijepo. Zato se djeca rađaju plačući. A zato svi koji umiru, nitko ne plače. Ti mirno, gotovo sa smiješkom, odlaze odavde jer ostavljaju ono u čemu su doživljavali nesreću, bol, patnju, bolest, strah, tjeskobu, rad, muku, znoj. Evo, samo kada ovako malo razmišljamo, poštovani slušatelji, već dolazimo do velikih stvari i gledamo, pa toliko smo toga čuli u ovim emisijama tijekom ove godine. Bilo bi dobro sad ih za Božić, Novu godinu, Tri kralja, obnoviti u sebi, vidjeti, a što si ti zapravo od toga svega sačuvao u sebi? Od čega ti zapravo sada živiš? S jedne strane, dakle, upoznati sebe kao čovjeka, s druge strane, upoznati srce Isusa Krista, dakle, središte Boga. To dvoje, to je jedini bio cilj ovih naših emisija.